Iako je bombardovanje stalo, život je i dalje okrutan prema stanovnicima Gaze. Ovako izgleda dobrodošlica kući kakvu ne biste nikom poželjeli. Porodične kuće su u potpunosti uništene, a stanovnici pokušavaju izvući stvari i od najmanje vrijednosti. Kuća Huseina Al-Kaka nije srušena u granatiranju. Zemljište je kupio 1993. godine nakon potpisivanja mirovnog sporazuma u Oslu. Ali više se ne osjeća sigurno. Odlučio je preseliti se na drugo mjesto. Kada se postigne dogovor između nas i izraelskih okupatora, onda ćemo se ponovo vratiti. Trenutno nikome ne vjerujemo. I ovi ljudi napuštaju Gazu preko prijelaza Rafah na granici sa Egiptom. To im je omogućilo primjere, ali samo za one koji posjeduju neophodnu dokumentaciju. Idem svom sinu. Treba će vremena da se oporavimo od stresa i straha. Iako je šteta na kućama ovih ljudi zapanjujuća, isto se može reći i za industriju Gaze. Ova fabrika imala je stoku u vrijednosti 2 miliona dolara. Sve je uništeno. Bila je među posljednjim metama izraelske vojske prije prekida vatre. Dvije izraelske rakete zapalile su i ovu fabriku sapuna. Uništena je, a s njom i 25 radnih mjesta. Sve je uništeno izraelskim raketama i njihovom okupacijom. Ne znam šta da radim, nemamo ništa. Zaista se morate potruditi kako biste pronašli i najmanji znak normalnog života u Gazi. Ribari i njihove mreže jedan su od rijetkih primjera. Ali na obali mora još jedan rastući problem koji se hitno treba riješiti.